Zato, ako je Europska unija dala sada mogućnost, odnosno poslala svojim članicama da u svoje zakonodavstvo stave da se izbori mogu održavati i elektronički i dopisnim putem, onda nas zanima hoće li to vlada već usvojiti za ove europarlamentarne izbore. Ako hoće, hoće li to također biti uključeno, implementirano i u parlamentarne sljedeće izbore, sve druge izbore koje imamo. To je ono što je bitno i mislim da je jača i demokratizacija i legitimnost samih izbora. Mislim da nije cilj da na kraju ova država bude vođena od strane samo određene stranačke infrastrukture koja broji 20% ove države. Smatram da ljudi koji su izabrani da vode državu i koji su dobili povjerenje od građana moraju dobiti to povjerenje od minimalno 60-70% građana ove države. U jednoj odluci, jednom zakonodavnom aktu Europske unije navodi se, dakle, mogućnost i zapravo preporuka svim državama članicama da u svoj zakonodavni okvir uglade mogućnosti i pretpostavke da se građanima omogući da glasuju ne samo na biračkom mjestu, nego i drugim oblicima i dopisnog i elektroničkog glasovanja. To je izuzetno važno zato što se Europska unija iz ciklusa u ciklus suočava sa sve manjim odazivom birača na izbore i on je danas značajno ispod 50%, čime se dovodi u pitanje legitimnost i Europskog parlamenta koji je zakonodavno tijelo Europske unije, jedino koje se izravno bira i zbog toga, i zbog tog demokratskog deficita, Europska unija želi novim oblicima glasanja pospješiti sudjelovanje građana u izborima za Europski parlament, omogućiti što većem broju građana korištenje novih oblika glasovanja. Nakon brojnih analiza koje su radile i stručne službe Europskog parlamenta u višegodišnjim raspravama o uvođenju novih oblika glasanja, utvrđeno je da postoje opravdani razlozi da se preporuče uvođenje novih oblika glasovanja, da pozitivna iskustva u tom smislu u drugim državama su relevantna, naročito kada je riječ o elektroničkom glasovanju i uzimajući sve argumente u obzir i pro i kontra, zaključeno je da ih valja elektronično glasovanje preporučiti građanima. Na temelju brojnih istraživanja i anketa utvrđeno je da bi to bilo izrazito značajno i bezuvjetno utjecalo na porast broja onih koji glasuju, naročito mlađih generacija, naročito onih koji koriste suvremene tehnološke mogućnosti, jednako tako i dopisno glasovanje, jednako tako omogućiti glasanje biračima koji žive izvan matičnih država, a koji bi mogli sudjelovati u izborima za Europski parlament.